Zahvaljujem se Marija. Evo, drago mi da mogu sudjelovati na ovoj konferenciji. Hvala Kruni što me pozvao i što je predložio temu o čemu bih trebao govoriti. Evo, želim danas govoriti o liderstvu i tko je lider. Prvo pitanje, tko je lider? Lidera smatramo nekoga tko je vođa, netko tko je onako snažan, jak, upravlja nečime, onako iznad svih je. A zapravo, to je neka možda prva pomisao koja nam dolazi kad razmislimo o tome šta za nas predstavlja liderstvo ili tko je lider. Nekako kod nas to ima neki onako negativan prizvuk lidera i sad šta si ti praviš. A zapravo lider je svaka osoba koja vrši bilo koji utjecaj. Svatko od nas je lider na nekom području. Svatko od nas negdje radi. Budući da je ovo muška konferencija, svaki muškarac je lider u svojoj obitelji. On je vođa u svojoj obitelji. I sad, pitanje je zapravo kakav sam ja lider. Jer lider ne znači netko tko je strog, netko tko, lupi šakom od stol i onda to je tako kako ja kažem i to je to. Nego vidimo biblijski primjer i vidimo biblijski poziv zapravo na liderstvo kod Isusa, koji je okrenuo smisao liderstva. U svijetu imamo smisao liderstva da je to osoba koja je na vrhu, da svi su drugi ispod nje, a na neki način Isus je okrenuo tu piramidu, zapravo lider je dolje i svi su gore iznad njega. I zato on rekao, tko god želi biti najveći, neka bude sluga svima. Pričao sam s jednim prijateljem koji je onako uspješan poslovan čovjek, mlad čovjek, i onako imao je veliki jedan startup, krenuli sad s novom firmom, na svjetskoj razini rade, dobili su nagradu u Europi za najbolji startup jedne godine. I uglavnom on je isto to rekao. Kaže, moj zadatak kad dođem na posao je omogućiti uvjete, stvoriti uvjete svima drugima da budu najbolji što mogu. Znači, moj zadatak je drugima pružiti uvjete da budu najbolji što mogu. I to je ono što je po meni na neki način odlika vrhunskog lidera, to je onaj koji čini druge oko sebe boljima. To je ono kad gledamo, u nogometu, nije samo onaj koji zabija golove, nego onaj koji može ekipu činiti boljim, onaj koji sve druge igrače oko sebe čini boljima, ali isto tako i u društvu ili u bilo kojoj organizaciji, skupu ili negdje gdje se mi nalazimo, na neki način je važno da mi druge činimo boljima, to jest ne zato što smo i mi nešto pomogli, nego jednostavno samo zato što služimo drugima i omogućimo im da oni iskoriste svoj puni potencijal. To je na neki način nešto što ja vidim šta je liderstvo, šta je vođenje. Jer recimo, rekao bi neko, Hitler je bio lider, sam njega uzeo, dobro. S druge strane, na njemu je očito bio lider, povukao je vojska, bla, Drugi svjetski rat, sve kaos, veliki vođa. S druge strane, recimo, imamo Majku Tereziju, koja ne bi u očima svijeta ispala kao veliki lider, zapravo je ogroman lider. Jer lider je osoba koja vrši utjecaj. Svatko od nas vrši utjecaj i mi svaki dan biramo kakav utjecaj ćemo ostaviti na druge ljude. Kad prolazimo, kada smo u dućanu, mi biramo kakav ćemo utjecaj ostaviti na osobu koja nas poslužuje. Hoćemo li se nasmijati, hoćemo li se zahvaliti, hoćemo li, kad naručujemo kavu, hoćemo li vikati, ej mali, koliko sam ti dužan, ili banalne stvari koje ćemo govoriti ili nešto ćemo pokazati kakav utjecaj zapravo ostavljamo i kako se odnosimo prema drugoj osobi koja nam nešto radi. Zapravo tu se najbolje vidi. Kada netko ima vlast, tu se najbolje vidi kakav je, jer imamo prilike da se mnogi promijene kad dobiju vlast, kada dolaze na neku razinu i onda na neki način se promijene svoje ponašanje zato što vlast probudi nama neke nove stvari. Ali zapravo lider je taj koji je pozvan služiti. Isus nam je ostavio taj primjer i rekao tko god želi biti najveći, neka bude sluga svima. Sad, zašto smo pozvani biti lideri? Zato što smo mi u Kristu, svaki muškarac u svojoj obitelji je u Kristu kralj, svećenik i prorok.
kralj, svećenik i prorok. I znači, zapravo svaki laik je dobio udjevništvo u Kristovoj svećeničkoj službi, proročkoj i kraljevskoj, ali muškarac još i više jer je glava svoje obitelji i na neki način je pozvan to biti. To Biblija nam kaže, Biblija nas uči da smo mi glava obitelji. Glava smo, kaže, muškarac je glava ženi, a Krist je glava muškarcu. I zapravo možemo biti glava ženi tek kada je Krist naša glava, kada počinjemo razmišljati kao on. Sad, šta znači za nas udjevništvo u Kristovoj svećeničkoj službi? Katekizam nam kaže, budući da su posvećeni Kristu i pomazani Duhom Svetim, laici, ali možemo reći da muškarci su čudesno pozvani, poučeni da se u njima proizvedu sve obilni plodovi duha. Jer sva njihova djela, molitve i apostolski pothvati, bračni i obiteljski život, svakdanji rad, odmor duha i tijela, ako se vrši u duhu što više i tegobe života, ako se strpljivo podnose, postoje žrtve duhovne ugodne Bogu po Isusu Kristu. Po njegovoj svećeničkoj službi svaki muškarac je taj pozvan koji je zapravo svećenik u svojoj obitelji. Svećenik je bio onaj koji je prenosio žrtve i onaj koji je molio za narod. I danas svećenici mole za narod. I to je isto svaki muškarac pozvan biti u svojoj obitelji. Upravo taj dio mu je predan, da budući da ima udjevništvo u Kristovoj svećeničkoj službi, tu službu ima i u svojoj obitelji. Proročka služba, kaže, Krist je ispunio svoju proročku službu ne samo po hijerarhiji, nego i po laicima, muškarcima. Ne kažem da to nužno mora biti tako, ali čisto da vidimo šta znači njegova proročka služba. Znači, ispunjavamo proročko poslanje evangelizacijom, to jest navješćujući Krista, svjedočanstvom života i riječju. To propovijedanje evanđelja po nama dobiva specifičnu notu i osobitu uspješnost po tome što se vrši u običnim prilikama svijeta. Taj apostolat nije samo svjedočanstvo života, pravi apostol traži priliku Krista Pravi apostol traži priliku da Krista navješćuje riječima, bilo nevjerujućima, bilo vjernicima. Proročka služba. Šta je značila Kristova proročka služba? Kristova proročka služba bila ko je bio prorok u narodu. Prorok u narodu je bio onaj koji je slušao Božji glas, znao upozoriti narod i zapravo kad su proroci bili prisutni u narodu, Izraelci su vjerovali da je Bog s njima. Imamo proroka, Bog je s nama. Bilo je faza kada oni nisu imali proroka i kada nije bilo Božje riječi upućene narodu. Zato je muškarac onaj koji sluškuje Božji glas i koji zna voditi svoju obitelj, zna voditi one koji su mu dani, slušajući Božji glas i radići ono što ga Bog potiče. I kroz to djelovanje na neki način utječe na ljude koje vodi. I udjevništvo u Kristovoj kraljevskoj službi. Krist je svojom poslušnošću sve do smrti apostolima priopćio dar kraljevske slobode, da samo zatajom i svetim životom pobjede u sebi kraljevstvo grijeha. To je onaj koji gospodari svojim tijelom i vlada svojom dušom, ne dopuštajući da njome ovladaju strasti. Svoj gospodar može se nazvati kraljem jer je u stanju da ravna svojom osobom, slobodan i neovisan i ne prepušta se grešnom robovanju. Znači, kraljevska služba je onaj koji je spreman voditi, i to je na neki način ako ste spremni, kogo želi biti prvi, morat će biti sluga, to je prikazati žrtvu, ali onaj koji će pokazati primjerom. Kralj je onaj koji štiti narod, David je bio onaj koji je zaštitio Izrael od neprijatelja, povezao Izrael, otac je taj koji bi trebao držati na okupu obitelj i on je taj koji, muškarac u obitelji je taj koji drži tu vlast u svojoj obitelji. Ne da postoji đavolska vlast, nego u duhu drži Kristovu vlast u svojoj obitelji. Baš zato što imamo primjer Krista, je svatko od nas pozvan na to lidersku službu. Mada često ljudi znaju reći kao šta je lider, sad se neko pravi da je nešto. Lider je osoba koja vrši utjecaj. I što god mi radimo,
može dotaknuti, što god čistim srcem želimo učiniti, pomoći drugome, bilo šta, to može promijeniti nečiji život. Bog može to upotrijebiti i promijeniti nečiji život. Gdje god da se nalazimo, na kojoj god poziciji da se nalazimo, ako vršimo utjecaj, ako smo svjesni tog utjecaja, mi možemo promijeniti nečiji život, dotaknuti nečiji život i zapravo donijeti spasenje u nečiji život. Jedan govornik, baš što se tiče liderstva, najpoznatiji trenutno, kaže da je objašnjavao to liderstvo i taj utjecaj i da je njegov mali unuk bio svjestan toga da je liderstvo je vršenje utjecaja, izvršavanje nekog utjecaja, i došao je doma radostan jedan dan, rekao je da je danas, to jest prije nego što je otišao u školu, rekao da će odlučio je otvarati, kad vidi neku osobu blizu vrata, otvoriti joj vrata i poželjeti dobar dan. I kao to je njegova odluka kako će on izvršiti utjecaj taj dan. Vratio se doma radostan, ispričao je to djedu koji je govorio taj primjer i rekao mu je: danas sam 42 puta otvorio vrata, nasmijao se i nekom poželio dobar dan. I kaže on je shvatio bit toga. Znači, svakodnevne sitnice, naše djelovanje, naš susret s drugim ljudima je trenutak kada mi možemo voditi, kada mi možemo utjecati na druge. Znači, svatko od nas može izvršiti taj utjecaj i na neki način je lider. Tko nam može biti uzor u liderstvu osim Isusa Krista? Ovdje imamo dva lika iza mene. Imamo Davida i Golijata i pitanje gore gdje ti je vjera. Uzor lidera može biti isto tako David. U ovoj situaciji, ono što je meni zanimljivo, je da je David došao na bojište i da je on čuo, to jest vidio da su Izraelci u strahu. Golijat izlazio, bahatio se, prozivao ih, je htio se boriti protiv njih i uglavnom izazivao ih i niko se nije usudio suprotstaviti njemu. I došao je David na to bojište kao klinac donijeti nešto braći i čuo je sve. I sad ima zanimljiva jedna situacija baš kada se govori o tome, gdje kaže da je Golijat izašao i pričao je svoje. Izraelci su čuli, prestrašili su se i posakrivali su se. I sad kad je David bio tamo, kaže, Golijat je opet izašao, rekao je sve isto kao i prije i David je to čuo. Točka. Ta točka je mene toliko oduševila. Jer zapravo, David je čuo u toj situaciji istu stvar koju su čuli svi Izraelci. Samo što David je na to odreagirao: ok, tko je to ustao protiv vojske Boga Svevišnjega? On je bio siguran u to da je Bog na strani Izraelaca, na njihovoj strani. I tko uopće ima vrijeđat narod koji Bog je izabrao sebi za odabrani narod? I on je ustao protiv Golijata i pobjedio ga. I kaže, ne samo da je, kada je vidio Golijata, kada je Golijat se rekao da će ga ubiti, i onda je rekao, još mu se bahat David kaže njemu, još danas će ptice jesti tvoje tijelo. I kaže da je potrčao prema njemu. Nije krenuo lagano, nije sa strahom, nego potrči prema Golijatu i roknuo ga je. I Bog je pomogao da taj njegov kamen pogodi na pravo mjesto da sruši Golijata i Golijat je bio gotov. Zašto on izvrstan primjer i uzor liderstva? Zato što on bio osoba koji je bio, znamo za njegov grijeh s Batšebom, ali isto tako znao se pokajat, znao je slušat Božji glas, znao je ovisiti o Božjem glasu. Imamo na jednom mjestu, isto tako, kada je David otišao sa svojim vojnicima, sa svima izgubljenima, baš je ona ekipa se skupila oko njega, kaže 400 duša, svi razočarani, svi ostavljeni, svi nesreti, ogorčeni se okupili oko njega i on je postao poglavica. I sad imate 400 ljudi koji se okupili oko Davida sa užasnim emocionalnim stanjem i David nije postao vođa. Znate što se dogodilo? Nisu oni utjecali na Davida, nego je David utjecao na njih. On ih je sve izmijenio. I bili su situaciju gdje su otišli u boj, Siklag, i druga vojska je došla u Siklag
porobila je sve ženu i djecu i spalila Siklag. Kada su se vratili, kada su vidjeli šta se dogodilo, kaže da su plakali i da su plakali toliko da su ostali bez suza koliko su plakali. I onda se ekipa počela buniti protiv Davida i htjeli su ga ubiti zbog toga što je on povukao vojsku sa sobom i otišao u rat i što su ostali bez žena. I čak u takvoj situaciji, teškoj situaciji gdje te onako hrpa ljudi pokušava ubiti i gdje nisi siguran kako ćeš završiti, on staje, uzima vrijeme i kaže: Gospodine, šta da sad činim? Hoću li ići za njima i hoću li ih stići? I Gospodin kaže: idi za njima i stići ćeš ih. I oni su ih vratili nazad, stigli su ih. Ali šta je to pokazalo? Znači, Siklag je bio neki Getsemani Davidov. Znači, to je kaos, nađeš spaljeno selo, nema žene ni djece, onak misliš si šta se dogodilo. I uglavnom, u toj cijeloj priči se vidi ta Davidova, to čovjek po Božjem srcu. To je čovjek koji je u takvoj situaciji, takvim okolnostima bio spreman stat i čut Božji glas. Na taj način nam je on uzor svakom muškarcu. Jer svaki muškarac bi trebao u bilo kojem trenutku kada ima problem ili kad nema problem, zapravo za svaki dan šta god treba napraviti, šta god treba odlučiti, stat i čut Božji glas. Jer imat ćemo pravo liderstva ako ćemo mi biti spremni slušati Božji glas. I na neki način meni je to puno značilo i vidim u svim okolnostima, ne znam, u vođenju udruge, vođenju susreta, zajednice, timova, poslova, šta god da radim, uvijek se podsjećam na to da ja sam taj koji odlučuje kakav utjecaj ću vršiti, ja sam taj koji odlučuje kakav utjecaj ću ostaviti na druge. Jedna zanimljiva stvar što se tiče liderstva, što se tiče zapravo naših hormona ljudskih, zato kažem serotonin zovu liderski hormon, zato što je serotonin osjećaj ponosa, osjećaj koji imamo kada osjetimo da nas drugi vole i poštuju nas, i to je na neki način poštovanje jako važno muškarcima. Čini nas snažnima i samopouzdanima, kao da možemo nešto učiniti. Znači, kada dobivamo priznanje naše grupe, i to su osjećaj, to je osjećaj, zapravo serotonin si ne možemo sami proizvesti, trebamo druge ljude da nam ga proizvedu, i zato su nam važni nagrade, lajkovi, sve, jer tipa da trčimo u trku i pobjedimo, nije isti osjećaj kada smo pobjedili, nije bilo nikog na tribinama, i kad pobjedimo ima nekog na tribinama, kada su pune tribine i neko na neki način navija za nas. Znači, taj hormon, serotonin, jača vezu između roditelja i djeteta, trenera, igrača, profesora, učenika, šefa, zaposlenika, lidera i sljedbenika itd. Mi se povezujemo s jednim drugima na taj način, kroz taj hormon. Ali ima još jedan hormon, oksitocin, koji je jako važan, a taj hormon se luči kada vidimo dobro djelo, kada učinimo nekom dobro djelo, kada učinimo nekoga sretnim. I sad, kada poklonimo nekome nešto, u nama se luči taj hormon oksitocin. Ne samo u nama, nego u osobi koja je primila poklon. I ne samo u osobi koja je primila poklon i nama, nego i u osobi koja to gleda se luči oksitocin. Znači, oksitocin koji nam pomaže da se povežemo s drugima, da vjerujemo drugima, da vjerujemo roditelju, da vjeruje muž ženi na taj način, da vjerujem s njom, da mogu s njom živjeti. To povjerenje se rađa iz oksitocina, znači ta pomoć drugima, i onda se povezujemo bolje. I upravo to se događa kod našem, ako pričamo o liderstvu, ako pričamo o vođenju, kada služimo drugima, podižemo taj oksitocin, podižemo to povjerenje, povezanost, zajedništvo i sve one dobre osjećaje. I sad, da na neki način oksitocin nas čini boljim osobama, dobrim ljudima. I onda za biti dobar čovjek ne treba nam Bog, nego nam treba samo oksitocin. Ali mi nismo pozvani biti samo dobri ljudi i dobri lideri, nego sveti. I zato nam treba Bog, zato nam treba milost Božja, zato nam treba njegova snaga i njegova podrška, zapravo njegova pomoć Duha Svetoga, da možemo biti sveti. Da možemo biti sveti u onome što činimo, da možemo biti sveti u radu s drugima, da možemo biti sveti u svojim obiteljima i da možemo podizati druge u svetosti i biti
podrška na tome putu. Ne podrška tako da ga mučim i maltretiram pa samo će postati normalno svet, nego da učinim druge boljima i da im pomognem da mogu biti bolji, da im mogu pomoći kada ih čupam iz onih stvari kojima su teške na neki način zato da sebe podignem, ali i da činim drugim ono što želim da drugi čine meni. I to su one stvari koje su mi važne i vidio sam kroz sav ovaj rad već 10 godina s mladima i vođenjem drugih ljudi da stvarno mi biramo kakav utjecaj ćemo izvršiti i da kada imamo priliku utjecati stvarno možemo učiniti dobre stvari. Kada se nalazimo na pozicijama, kada vodimo druge, možemo učiniti dobre stvari ako mi tako odlučimo i želimo to. I mislim da je to jako važno, mislim da je jako važno da se lideri odgajaju. Kada pričamo o liderstvu i načinu vođenjima, znate šta mi je zanimljivo? Zanimljivo je da na takve programe se uglavnom javljaju žene. Ja sam radio programe što se tiče liderstva i ne znam, moje konferencije o liderstvu, uglavnom su žene na tim konferencijama. Mi muškarci mislimo da nama to ne treba. Mi ne trebamo ništa znati o tome. Mi ne trebamo učiti o tome. Mi ne trebamo... ne treba nam ništa. Mi znamo i šta ćemo mi sad učiti o liderstvu. A zapravo je to nešto što se uči, to je nešto što se razvija. Kako uopće vidjeti sebe, kako vidjeti drugu osobu, kako reagirati. I to su sve korisne stvari koje nam trebaju i zato čitajte knjige o tome, čitajte biblijske primjere ljudi koji su vodili. David je bio čovjek po Božjem srcu koji je bio spreman. Čak kad je sagriješio, kad je napravio taj grijeh, znao je šta je napravio i pokajao se, znao se kajati zbog toga. Imao on svojih problema kasnije u obitelji zbog svih tih grijeha, ali dalje Biblija kaže za njega da je čovjek po Božjem srcu, zato što ja vjerujem da je znao, ima dobar odnos s Bogom, da je bio spreman čuti njegov glas i poslušati njegov glas, to je isto tako važno, da neće ući u Kraljevstvo nebesko samo oni koji slušaju riječ, nego oni koji slušaju i vrše riječ. I zato smo pozvani na to, pozvani smo slušati Božji glas, osluškivati Božji glas i pozvani smo preuzeti vodstvo, jer ako nećemo mi, onda će netko drugi. I ako neće sveti, ili oni koji se trude biti sveti, vjernici, katolici, muškarci, onda će preuzimati oni drugi i onda će izgledati društvo kako je. Jer društvo dolazi u krizu kada manjka dobrog liderstva, kada manjka pravog liderstva, jer onda druge stvari povedu i onda nema onoga što zapravo bi trebalo biti Božji glas na tom mjestu i nema ko držati to Božje kraljevstvo na tome mjestu. Zato vas ohrabrujem da čitate o tome, da radite na sebi, da jednostavno budemo takvi da smo spremni služiti drugima i da smo spremni druge učiniti boljima. Amen. Amen. Jer još jedna stvar, zapravo rečenica za ponoviti, jer nema te stvari koje mi činimo prema drugima, nema toga što mi činimo drugima da Bog ne može upotrijebiti da promijeni drugu osobu, da dotakne drugu osobu. Sve što činimo čista srca, jednostavno sa dobrim namjerama da drugom pomognemo, šta god mi radili možemo promijeniti drugu osobu i možemo pomoći drugoj osobi. Evo, želim to za kraj. Amen.